smokes pot, ha! She smokes pot, ha! She smokes pot, ha! She smokes pot. Jedno veliko oduševljenje nalazi nam se u kutu uz desne strane likovni umjetnik Stjepan Perković. Stjepan slika svojom lijevom nogom, evo cijelu je jednu boju ispunio. Možete vidjeti iza njega njegove slike ili daj Bože posjetite njegov atelje na mreži.